Dobro jutro. Dobro jutro. Nalazimo se četvrti dan u agenciji Robert na terapiji, pa ćemo pitati našeg klijenta, gospođu Murvetu, kako se osjeća četvrti dan terapije? Osjećam se veoma dobro, mnogo bolje nego kao što sam ovdje stigla. Znači, imala sam veoma visok pritisak, što nisam ni znala, što je Robert ovdje otkrio kad sam došla. I vjerovatno da je to jedan od velikog uzroka moje nesvjestice i mog stanja. Uz njegovu pomoć i njegove supruge Ljiljane, Nino ishranom i pažnjom koju su svi posvetili meni i ostalim tretmanima i Robertovim preparatima, danas je četvrti dan. Ja se osjećam mnogo bolje, mnogo sam bolje spavala i već ne osjećam više nikakvu vrtovnicu. Mnogo se bolje osjećam psihički. Robert mi je objasnio neke stvari u životu koje sam ja morala da shvatim, a nisam shvatala. Sada uvijek kad bih se vraćala u prošlost, ne bih bilo rješenje. Jednostavno, Robert me je naučio da to sve zaboravim i da ostavim iza mene i hvala Bogu, ja sam to uspjela. Drago mi je. Hoćete mi još sam reći koji ste još jedan veliki problem imali? Da, i imala sam još veliki problem, mislite na ženske bolesti? Jeste. Da, moje obilno krvarenje koje se pojavilo trajalo je 3 sedmice i ja sam ovdje došla velikim bolovima stomačnim, znači popila sam tablete, toliko je to bilo obilno da nisam ni znala da ću da putujem i razmišljala sam da li da dođem ili da ostanem. Zvala sam Ljiljana, objasnila što se dešava, rekla ipak dođite. I još od toga bilo me strah šta će se dogoditi, da li ću ja uspjeti ove sve terapije da podnesem u takvom stanju, ali hvala Bogu i to je sad prestalo, prevodi se i kraju, znači sad sam dobro, znači nadam se da će tako i da ostane i da bude u buduće. Jeste sretni? Recite mi, objasnite, da li ste sretni sad i da li ste shvatili neke stvari da svi problemi koji postoje da se mogu da riješi? Da, shvatila sam to da svi problemi mogu da se riješe. Jeste, ja sam sretna, baš sam sretna, sa vama sam juče tako bila sretna, tako sam lijepo nasmijana. Tako sam lijepo nasmijala nekim stvarima i... Jeste sad shvatili da ništa nije vrijedno vašeg zdravlja? Jesam. Da ste vi uvijek na prvom mjestu, to ja uvijek ponavljam ispred naše agencije i svim našim klijentima. Čovjek kad ima zdravlje, onda mu je sve potrebno. Da, to je najbitnije za svakoga. Pošto smo sad četvrti dan terapije, evo naš asistent Borka masira našu klijentkinju, pa ćemo se čuti još koji dan koliko napredujemo sa našim klijentom i kako se sve to odvija. Hvala vam. Hvala i vama. Prijatno.